Uskrs je najveći kršćanski blagdan iz trostrukog razloga. Prvo, ako Krist nije uskrsnuo, uzalud je naša vjera. Kršćanstvo je utemeljeno na Isusovom uskrsnuću i bez tog uskrsnuća sve je ništa, kako kaže Sveti Pavao u svojoj poslanici Korinčanima. Drugo, Isus je jamstvo našeg uskrsnuća, da ćemo i mi jednog dana uskrsnuti, da vrijedi naša patnja, trpljenje, bol i sve ovo što proživljavamo. I treća stvar, uskrsan daje ohrabrenje u sadašnjem vremenu i životu. Evo, možda kao nikada ove 2020. godine, kada cijeli svijet je zahvatila ova pandemija koronavirusa, kada smo svi nekako u strahu za svoje živote, kada svi nekako se povlačimo u sebe, evo, uskrsan daje nadu, bit će bolje, bit će bolje. I mi vjerujemo da će doista biti bolje, da ćemo nadvladati ovu situaciju. Sada su crkve postale naše obitelji i domovi. U svojim obiteljima vjernici slave sakramente na svoj način, mole se Bogu. Sve ono što bi trebali činiti u crkvi činimo u obiteljima. Obitelj je ona temeljna zajednica društva. Tako se pokazalo, evo, posebno ove godine u svemu ovome. Zato bih želio svim katolicima čestitati blagdan Isusova uskrsnuća, da nas Kristovo uskrsnuće ohrabri, da ne malakšemo u svom životu, da ne posustanemo, nego da se borimo. Da će nakon ove hladnoće, nakon ove sjene, nakon ovih tmurnih dana doći ljepši dan. Evo, kao što nam i ovo proljeće pokazuje, da dolazi jedno ljepše, toplije vrijeme nakon ove zime, nakon svih ovih tmurnih i sumornih dana, dolaze ljepše dane. Proći će i ovo. Mi moramo izdržati, moramo svi biti na oprezu, moramo čuvati sebe i druge. Evo, slušati što nam naše civilne vlasti govore, što nam govori krizni stožer, da se pazimo, da pazimo sebe i pazimo druge s kojima živimo. Zato evo i ja pozivam sve vjernike da se strpe koliko je moguće od svih masovnih okupljanja. Evo, mi smo to učinili i u našoj crkvi jer nemamo svetih misa, ali ih opet pozivam i ovom prilikom da se suzdrže od okupljanja, da se mole u svojim obiteljima i da čekamo neke bolje i veselije dane. U tom duhu neka svima bude sretan i blagoslovljen Uskrs i ove 2020. godine.